više ne misli na nas, s tobom noć mi je zadnja večera. Zvali su te ženom problema, a ja nisam vjerovao nikom. Čabolica zavoli se lako, sađelskim likom. 15 dana putovanja po želji sa voljenom osobom ili 3 mjeseca besplatan shopping? Prvo jedan. Teško da bi se odlučila sa bilo kim, da kažem voljena osoba. Mislim da ste mislili sada na partnera. Ovaj, može voljena osoba da bude drugarca, također koju imam, sigurno bi s njom i otišla i sigurno bi odabrala osobu s kojoj sam trenutno u toj vezi. 15 dana putovanja po želji sa voljenom osobom ili 3 mjeseca besplatan shopping? Šta je, Almir? Prvo, ne volim shopping. Vidiš da niko se slažem uničko. A prvo, radi voljene osobe. Volio bi imao neku voljenu osobu. Vrez. Ipak se ne slažem. Jel dođe voljena osoba u stiju? Ne dođe, vi. Evo, upoznala sam i pratim, naravno i slušam njegov bend. Nadam se da će naći, pa predložila mu da uz pomoć svoje partnerci više posvijeti život sportu, zdraviju ishrani, da će ga to održati kako u samoj kondiciji i što će mu naravno sutra trebati kroz njegov profesionalni život, a to je pjevanje. Svakako da mu preporučila da nađe sebu jednu djevojku, bar Tuzlanski kanton i Tuzla. Prvenstveno je puna prelijepih žena, prelijepih djevojaka. On ima 23 godine i ako neće sada naći tu djevojku koja će ga pratiti, ne znam kad će. Ja mu preporučila da to bude jedna atraktivna plavuša koja će se slagati uz njega, biti vjetar u leđa, biti vjetar u leđa kako životno tako i u drugim sferama i da će ga poštovati njegov život, njegov odabir, to je muzika koja je inicijator velikog odricanja vremena, prije svega tu mora biti veliko razumijevanje jer je stvarno tu jako težak i jako turbulentan posao za život jednog muškarca. Jer za do srca mog, da li te za Boga dom, stavili su dana tri i kraj naše ljubavi. Častio bih cijeli grad, da ti burmu skinem sad, i suze sa lica tog, šenjer za do srca mog.